Drago mi je da svake godine nas ima ovako mnogo i da Zagrebački advent uistinu izaziva veliki interes kako medija, tako i svih naših sugrađana, ali i brojnih turista iz svih krajeva svijeta. Ja bih još jednom za početak pozdravila našeg ministra turizma, gospodina Garija Cappellija. Hvala najljepša što ste se pridružili pres konferenciji. Jednako tako lijepi pozdrav gradonačelniku grada Zagreba, gospodinu Milanu Bandiću, sa suradnicima, sa zamjenicama. Hvala puno na dolasku. Istu godinu. Evo, možete vidjeti da ove godine Zagrebački advent kreće 30.11.2019. Naša novogodišnja događanja završavaju se 7. siječnja 2020. godine. I najprije ono što su naše glavne odrednice ovogodišnjeg adventa. Nekakav light motiv 2019. Zagreba i adventa jest svakako Orešar i hrvatska baština. Tako da nam je posebno drago da će na našim brojnim lokacijama i Donjega grada i Gornjega grada biti postavljene skulpture Orešara, s time da će svaka biti drugačija. Zahvaljujući našem umjetniku s kojima smo uspostavili ove godine suradnju, on se zove Petar Banda i on proizvodi naše sada upravo Orešare i zato nam se nije mogao pridružiti na konferenciji. Jednako tako ove godine ćemo prigodno okititi dva velika božićna drvca u gradu Zagrebu, jedan na glavnom gradskom trgu, a drugi na trgu Svetoga Marka, sa opet prigodnim našim ukrasima, zahvaljujući našem dizajneru Zoranu koji je osmislio ovu prezentaciju i hvala Zoranu, on je danas sa nama. I ono što nas posebno veseli, ove godine smo napravili prijemosnice za naše osobe s posebnim potrebama i za naše sugrađane, ali i za naše brojne goste. Tako da smo zajedno sa udrugom tjelesnih invalida napravili zapravo određene rampe s kojima ćemo prelaziti brojne kablove koje ipak imamo zbog električne energije i opskrbe električnom energijom po lokacijama učiniti. Što Zagreb, što hrvatski turizam može i u kom smjeru? Pa bih rekao da Zagreb će obilježiti kao svake godine kraj turističke godine, ali obilježit će početak sljedeće turističke godine. Obilježat će predsjedanje Europskom unijom, dakle itekako važni zadaci što se tiče samog Zagreba i svega onoga što pred zagrebačkim timom predstoji. Mogu reći da hrvatski turizam, kao što i sami znate, bilježi rezultate koje smo na kraju krajeva i očekivali, bez ikakvih rezervi, ako mogu to danas reći, evo, prešli smo brojku 20 miliona turista, ali ne samo fizičke pokazatelje, nego možemo reći i financijske pokazatelje, da u Hrvatskoj negdje imamo već između 5 i 6% bolji rezultat financijski u odnosu na prošlu godinu u isto doba, dakle do dana današnjega. Ne znam zakaj, tebe bi še volio od mene. Da mi uzela pesaka i tamo dala te. Vrati mi pesaka. Ipak ja volim pesake. Sve skupa lijepo pozdravljam. Drago mi je da smo zajedno. Ja ću biti vrlo kratak. Učio sam od boljih. A bolji smo sada od onih od kojih smo učili. To je prva rečenica. To nije sramota. Ponekad učenici pobjede i profesori. Mi smo učili od Beča. A sa Beča mi dolaze u Zagreb nadalje. Dao sam intervju neki dan televiziji Sarajevo jednoj i kaže da bukiranje za Zagreb veće je 3 puta nego za Beč, za advent. Nema bolje potvrde od toga. Ja neću govoriti ni o dvocifrenoj cifri, no dolaska svake godine povećanja, dolazaka i noćenja.